Jučer je u zgradi Fakulteta ekonomije i turizma održana peta sjednica Pulskog gradskog vijeća u ovom mandatu. Između ostalog, bilo je riječi i o gradskim financijama. Točnije, o stanju računa grada koje je bivša vlast ostavila aktualnoj. To je pitanje potegnula vijećnica iz vladajućih redova, Ivana Mohorović sa nezavisne liste Filipa Zoričića, koja je htjela da se vijećnicima pojasni izjava gradonačelnika Filipa Zoričića da gradske financije nisu u tako dobrom stanju kao što je to tvrdio njegov prethodnik Boris Miletić, koji je izjavio da je stanje računa grada Pule u banci na dan 31. svibnja ove godine iznosio nešto više od 47 milijuna kuna. Pojašnjenje je dala pročelnica Upravnog odjela za lokalnu samoupravu Anja Ademi. Jako je važno jasno reći da se to radi o stanju na žiro računu. Tih 47 milijuna kuna čini 18,7 milijuna kuna, ja mislim otprilike, vezano za višak sredstava iz prethodnih godina, koja su namjenska sredstva, znači to su prihodi koje je grad uprihodio od spomeničke rente, komunalne naknade, komunalnog doprinosa i prodaje stanova na kojima su bila stanarska prava, dok je ostatak tog iznosa koji je na žiro računu se odnosi na prihode iz tekuće godine i on je namijenjen za trošenje na aktivnosti koje su određene proračunom. Znači, veoma je jasno i mislim da je jako loše obmanjivati građane da se radi o 47 milijuna kuna koje su ostavljeni gradskoj upravi da troši na nekakve nove aktivnosti. Na takvu je interpretaciju iz opozicijskih klupa reagirao IDS-ov Marin Lerotić. I to na način da je zapravo postavio isto pitanje, kao i Ivana Mohorović, ali ga je postavio resornoj pročelnici za financije Vesni Sajić. Prema njezinim riječima, lani je zbog pandemije grad uprihodovao manje sredstava te zbog toga u toj godini potrošio i dio viška od 41 milijun kuna koji je imao iz prijašnjih godina. Dio tog viška je bio planiran i u proračunu za ovu godinu, a dio je bio preraspoređen za izgradnju skloništa za životinje, kako se, kad već postoji višak sredstava, ne bi išlo u kreditno zaduživanje za taj kapitalni projekt. Taj je višak spomenutih 18,7 milijuna kuna, dok se drugi dio novca na računu odnosio na tekuće prihode proračuna. Tako da u financijskom smislu treba razlikovati da su stanje na računu i višak dvije različite kategorije, poručila je Vesna Sajić.